mislite li da ćete ga dobiti u nekom normalnom roku? Kada kažemo hrvatske institucije, to su i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti. To je Hrvatska, kako se zove, Matica Hrvatska. To je Katolička crkva. To je nadbiskup. To su razno razne nevladine udruge. Mislim li da ću dobiti odgovor? Ja sam sigurna da hoću. Jer današnja intelektualna elita u Hrvatskoj šuti. Umrtljena je. Je li to zbog neznanja, je li to zbog konformizma, ne znam. Ali kada dođe jedan ovakav znanstveni dokument, jedno znanstveno istraživanje, jedna analiza, ekspertiza, iz očiju i iz pera vrhunskih stručnjaka koji su nesporni na europskoj sceni, dakle Humboldt sveučilište, oni će itekako imati i interesa na to reagirati, jer će možda onda otkloniti onaj, ja ću reći, zadnju nizu razloga zašto šute, strah. Jer kada imate u rukama dokument koji bez ikakvog straha dokumentira stvarno stanje u Hrvatskoj, o kojem se oni možda boje govoriti, onda će im to možda dati malo vjetra u leđa da odrade ono što je njihova i građanska i akademska dužnost. Oni su dužni biti korektiv u hrvatskom društvu i upozoravati na anomalije i na bezlašće, na bezakonje. Nitko u Hrvatskoj koji je iole društveno aktivan ili u javnom prostoru ima prilike govoriti, nema pravo šutjeti o svemu onome što uzrokuje razgradnju države i odlazak do sada pola milijuna Hrvata iz države. A to su bezlašće, korupcija i apsolutna blokada institucija.